Poštovani gledatelji televizije Jadran, dobro večer vam. U novom smo izdanju emisije Aktualno i to u prvom ovogodišnjem. Vam naravno od sveg srca želim sve najbolje u novoj godini 2015. A mi večeras pričamo o gradu Hvaru, onoj promjeni koja je sad očito u modi. Naime, gradonačelnike ruše vijećnici, s tim da opet pričaju kako to napraviti zbog proračuna, iako je građani su izabrali tog čovjeka. S nama je večeras u studiju gospodin Rino Budrović, poteštat grada Hvara. Dobro večer i dobro nadošli. Dobro večer vama, vašim gledateljima. Naravno, pridružujem se čestitkama za svako dobro u novoj godini. Nadamo se da će biti bolje, iako za vas baš i nije počela dobro. Evo, upravo sam rekla, nekako je u modi da prije godine i po dana izabrani gradonačelnici i načelnici sada padaju zbog proračuna. To se dogodilo i s vama? Tako je, takav je zakon. Što to znači uopće? Evo, kažite našim gledateljima, imate 13 vijećnika i sada ne žele podržati vaš proračun za sljedeću u 2015. godinu. Tako je, dakle, tu je proračun iskorišten u onom drugom dijelu, političkom dijelu za nove izbore. To je legitimna odluka većine u vijeću grada Hvara i ja je kao tako poštujem. Međutim, ono što me, na čemu sam tužan, što je to bilo bez ikakvog obrazloženja, bez jednog amandmana, bez se uopće potruditi, obrazložiti. Ali naravno, konačni sud će donijeti građani grada Hvara. Gospodin Budrović, vi ste predložili proračun koji je umanjen ili povećan odnosno na minulu godinu ili je ostao u nekim istim okvirima? Pa ja ću uvijek, dok budem imao čast obnašati ovu dužnost, a nadam se da ću tu čast imati opet, proračun grada Hvara će biti realan, nenapuhan, razvojan i sve ono što jedan proračun jednog grada mora biti. Dakle, prihodi gradskog proračuna lani u odnosu na prethodnu godinu su povećani 3 milijuna kuna. U gradu se radi, u svim kvartovima grada, u svim mjesnim odborima, 4 kapitalne investicije su u tijeku. Dakle, ono što ja mogu reći, to je u odnosu na ono što nas čeka, konačni sud će donijeti građani, ja se nadam samo da će to biti što prije. Amo se vratiti samo na tu priču, što u stvari sad čeka uopće građane Hvara. Vama je proračun pao, znači vijećnici HDZ i nezavisne liste su bili protiv vas, nisu izglasali vaš proračun. Sada će gradom upravljati povjerenik. Do kada? Kad su uopće izbori planirani? Pa tumačeći zakon, čekam odluku Vlade Republike Hrvatske. Ja se nadam da će ona do kraja ovog mjeseca biti. Pretpostavljeno se ona donijeti za sve jedinice lokalne samouprave odjednom, da će se imenovati povjerenici. I povjerenik onda u krajnjem roku od 90 dana mora raspisati izbore. Ja se nadam da bi to moglo biti početkom ili sredinom mjeseca ožujka. Kad kažemo novi izbori, uvijek je to i novi novac. Koliko uopće će trebati novca da se napravi novi izbori u gradu Hvaru? Naime, moramo istaknuti, to su novci građana Hvara. Tako je, to su novci građana Hvara. Novi izbori će koštati negdje između 150 i 200 tisuća kuna. Koje morate vi osigurati i nećete moći potrošiti za nešto drugo? Naravno. To je izdatak gradskog proračuna. Je li vas onda to ljuti? Naime, svi znamo da prije godinu i pol dana kad su bili lokalni izbori, građani su izabrali vas imenom i prezimenom, a gradski vijećnici su bili na listi stranaka. Zakon je takav kakav je. Dakle, on je pokušao poboljšati situaciju koja je bila prije. Dakle, proračun kao sredstvo je iskorišten, ako tako grubo mogu reći, i za ovaj politički dio. Možda bi pravo rješenje bilo, jer jest malo kontradiktorno, da direktno izabrani gradonačelnik se može mijenjati isključivo referendumom, ali onda bi to bio povratak na bivše, kad je to bila nemoguća misija. Dakle, za to napraviti, ja osobno jesam za to, trebalo je promijeniti zakon o referendumu. Dakle, bitno onu klauzulu izlaznosti smanjiti to drastično. Momentalno treba izaći 50% građana, a to ispadne nemoguća misija, onda imate nesmjenjivog gradonačelnika, što u konačnici opet nije dobro. Dakle, je malo kontradiktorno, ali je legitimno, temeljeno na zakonu i nadam se, i uvijek se nadam da konačnu riječ daju građani. Znači, opet je apsurdna situacija. Prije nekog vremena nismo mogli promijeniti gradonačelnika olako, a sada ga itekako lako možemo mijenjati. Tako je. Tako je, proračun. Dakle, teoretski se može dogoditi u pojedinoj jedinici lokalne samouprave da u 4 godine 4 puta imamo izbore. To doista nema smisla. Dakle, možda bi rješenje bilo ka tome da se promijeni zakon o referendumu i da se time omogući zaista neuvjetovanom velikom izlaznošću da se to isprovede. Jer momentalno po zakonu o referendumu, referendum po tom pitanju je gotovo i nemoguć. Ili možda
ne znam, rješenje možda je u tome da se vratimo na bivši sustav, da gradonačelnik se ne bira izravno, nego da ga biraju vijećnici, ali možda da kod kandidiranja lista odmah bude se javno izjasni koje to ime i prezime. Ja nemam ništa ni protiv jednog, ni protiv drugog. Jel? Zapravo ova situacija koja se sad dogodila, ponavljam, ona je politička odluka i idemo u nove izbore. Mi smo za izbore spremni, odradili smo dobrog posla ovih godinu i pol dana i ne znam zašto bi se mi izbora uopće trebali bojati. Ali zaista u pojedinim jedinicama lokalne samouprave, teoretski u 4 godine, 4 puta izbori, dovodi do apsurdnosti sustava. Da. Imamo se sekund vratiti na vijećnike. Kažete, niti jedan amandman na vaš proračun, na vaš prijedlog proračuna koji nije usvojen na kraju. Što vam onda zamjeraju? Što to njima smeta da vam ne daju dignutu ruku za proračun? Pa zapravo, ono što se može i preslušati sa sjednice, objavljeno je na web stranici grada, HDZ je rekao da je proračun nerazvojan. To je njihovo pravo, a ja tvrdim da je razvojan, itekako razvojan. Drugi argument je da sam ja moralan i pošten čovjek, to je argument nezavisne liste, ali da se trebalo napraviti više. Dakle, ja tvrdim da to nisu argumente. Ako u hrvatskoj politici nekome kažete da je moralan i pošten, a po percepciji hrvatskih građana to je nekakav prvi uvjet za političara, onda ste u najmanju ruku kontradiktorni. Ali uvijek na kraju ponavljam, očekuju nas nažalost novi izbori, meni je iznimno žao, ali mi smo za izbore spremni i nadam se da ćemo tom izazovu odgovoriti i dalje imati priliku voditi grad u pravom smjeru. Gospodin Budrović, godinu i pol dana ste bili na čelu grada, praktički očekujete da ćete biti u nastavku još do kraja svoga mandata koji ste legalno dobili. Recite mi, molim vas, s čim bi se mogli pohvaliti? Kažete, vaš proračun je razvojni. Koje projekte ste napravili, što ste započeli? Interesira me da li uopće blagajna gradska u minusu ili plusu? Pa rekao sam malo prije, prihodi proračuna u odnosu na prethodnu godinu su povećani 3 milijuna kuna. Rashodi u onom prvom dijelu u odnosu na godinu prije izbora su smanjeni 4 milijuna kuna. Naravno, da kad tumačite brojke, uvijek možete nešto navlačiti na svoju korist. Jel? Ali to su nepobitne činjenice. Isto tako i činjenica da se u svim kvartovima grada radi, da je obnovljen projekt uređenja kazališta s Arsenalom koji je bio stao, da smo sa Županijskom lučkom upravom u projektu produženja rive, a da smo Mandrač koji je trebalo sanirati davno već počeli sanirati, to je projekt vrijedan 4 milijuna kuna, da saniramo Palaču Vukašinović gdje se nalazi gradska knjižnica, dakle napominjem samo projekte koji se rade, a ne napominjem one projekte gdje smo na ishođenju dozvola i slično, izgradnja srednje škole i mnogi slični projekti. Odradili smo vrtić uz pomoć ministarstva, uredili policijsku postaju, dakle to su sredstva ministarstva, ali vidite kako je to izlobirano. Zapravo Hvar je turističko mjesto gdje policijska postaja nije smjela izgledati onako kako je izgledala. Završava se vatrogasni dom. Dakle, ono što smo govorili u kampanji tadašnjoj, u natjecanju za tu čast da vodimo grad, svi projekti koji su stali bit će nastavljeni, a bit će pokrenuti i novi. Naravno da za određene stvari prvo treba napraviti projektnu dokumentaciju. I za nas nije 5 godina, nego godina i pol dana. Ja sam na tih godinu i pol dana ponosan. I zadovoljstite kako, je li tako? Apsolutno. Recite mi, što je sa kreditima? Imate li još neka davanja? Jel vam možda izranjaju one kosti iz ormara, što nikad ne znate kad dođete tek na tu funkciju? Pa izranjaju kosturi, ali ne izranjaju u onom dijelu koji se zove kredit. Grad Hvar je imao jedan kredit gdje je zadnja rata je otplaćena u prosincu lanske godine. Dakle, grad nije kreditno zadužen. A kosturi u odnosu na ljude koji su prije mene obnašali tu dužnost, naravno da ih ima i mi ćemo ih objaviti nešto prije nego što smo računali da ih treba objaviti jer nam je prioritet bio raditi. A naravno da su građani dužni znati ono što smo mi našli. Tu je bezbroj sudskih nagodbi koje smo postigli. To su bespotrebno vođenje parnice na štetu grada. Tu su neki računi plaćeni za koje nije bilo ni temeljne dokumentacije. Ima tu materijala itekako za razgovarati u kampanji. Gospodin Budrović, jeste li sad u ovih godinu i pol dana vaših mandata, što je iza vas, očekujete još 2,5 godine ispred, jeste li upošljavali nove ljude? Jeste li opteretili administracijom gradsku upravu?
Ne, da pače. Zapravo, vježbenik koji je bio po... Zapravo, ja ga nazivam vježbenik, osoba koja je bila radi stjecanja staža, to je inženjer građevine, njega sam rado ostavio na radnom mjestu. Komunalno redarstvo nisam popunjavao, a nažalost će trebati, jednostavno zakonodavstvo je takvo da, da te ljude koji više nažalost nema s nama, otprilike će trebati nadomjestiti jer jednostavno ovlasti komunalnog redarstva se spuštaju na gradove i općine, dakle u dijelu građevinskog, nadležnosti građevne inspekcije, u dijelu koji se odnosi na pomorstvo. Dakle, mi imamo zapravo jednu malo apsurdnu situaciju da nam se onaj kazneni dio prebacuje na lokalnu samoupravu, a on bi po meni trebao biti centraliziran, a ovo drugo se centralizira, a trebalo bi biti decentralizirano. Dakle, imamo malo apsurdnu situaciju, ali naravno da je to pitanje za neku, za više instance i za Hrvatski sabor, županijske skupštine i sl. Kažete, dosta projekata ste pokrenuli. Jeste li nastavili neke projekte od prijašnje vlasti? Ja sam malo prije sam napomenuo, dakle, dovršetak izgradnje vatrogasnog doma, arsenal s kazalištem koji je stao, dakle, to su neka dva i vrtić u konačnoj fazi izgradnje i energetske učinkovitosti, dakle, po projektu Solution. Unatoč krizi nastavili ste to sve dalje. Svi znamo da je problem sa praznim blagajnama. Međutim, opet vam nešto zamjeraju. Je li vas to razočara sad ovako kad čujete građane koji žele vas, a i gradske vijećnike koji vas ne žele? Pa ne, to smatram političkom odlukom. Mada je bavljenje politike pitanje odgovornosti, neko će građanima nešto morati objasniti u kampanji koja slijedi. Dakle, to ja smatram političkom odlukom i građani će donijeti konačan sud, ponavljam u ovom prvim minutama emisije, to po ko zna koji put. Jer jednostavno to jest tako. To je politička odluka i ona je donesena. Nažalost, čekaju nas novi izbori i nažalost u tom periodu će neke stvari ipak morati stati dok bude povjerenik. Ja se nadam da će to vrijeme biti što kraće. Tko u stvari dobiva? Naime, mi svi percipiramo Hvar kao jedan prekrasno turističko ljetno odredište, jednu top destinaciju. Tko onda dobiva ovako da se na neki način stopira razvoj grada Hvara? Pa možda je stopiranje razvoja preteška riječ, ali naravno da je izgubljena godina dana uvijek u tom razvoju nešto znači. Pitanje političke odgovornosti. Ljudi koji su izabrani da obnašaju javne funkcije imaju svoju osobnu odgovornost, stranačku odgovornost, ne znam kakvu sve zajedno, ali riječ odgovornost je po meni tu najbitnija. Puno je razlike između odgovornog bavljenja politikom, politikanstva. Tako da jednostavno vas to sve zajedno rastuži jer je bez argumenata. Ili se znaju pa nisu izgovoreni, možda postoji ta mogućnost pa se to stavlja za kampanju, ne znam. Pa ćemo biti upoznati da. S tim. Gospodin Budović, ajmo se vratiti na ovu priču od ovih godina i pol dana kad ste vi bili gradonačelnik. Turizam je, naime, svi znamo, uvijek vezan za Hvar. Jeste li zadovoljni sa uspjehom što je postignuto ove minule dvije sezone, 2013. i 2014. Pa jesam, tu je grad dijelio sudbinu i županije. Mislim da je na području cijele županije, ne mislim, nego sam siguran ostvaren značajan rezultat, tako i u samom gradu Hvaru, i u hotelskom smještaju, i u autokampovima, i u privatnom smještaju. Rezultati su zaista u 2013. bili impozantni, a nešto malo poboljšani čak i u 2014. Jednostavno, ne možete svaku godinu imati rast od 10, 15, 16% u vidu noćenja i dolazaka gostiju, ali mislim da su svi segmenti koji sudjeluju u turističkom proizvodu grada Hvara, zaista oni osobno mogu biti zadovoljni, a ja im ovom prigodom mogu jedino zahvaliti svima na trudu i na svemu ono što se tijekom turističke sezone u gradu Hvaru napravilo. A naime, funkcijom gradonačelnika grada Hvara, vi ste ujedno i predsjednik turističke zajednice. Koju uopće smjeru vidite vi sutra Hvar kao turistički grad? Je li to adrenalinski turizam, je li to zdravstveni turizam, je li to onaj jet set turizam koji smo navikli kad dođemo do vaše rive? Pa to je vrlo često pitanje, a ja na njega u prilike volim odgovoriti svaki u svoje doba godine. Dakle, zašto bi se opredjeljivali uopće za pojedinu vrstu turizma? Dakle, grad je Hvar bogate turističke tradicije, turizma bez zabave nema, ali ne u onom dijelu kako je kod nas bila
u prijašnjem razdoblju, dakle da je ta zabava ugrožavala određene druge kategorije naših turista i da je bila tako dominantna stvarajući buku, i to apsolutno nije dobro, to je narušavanje javnog reda i mira. Mislim da turizma bez zabave u ponudi jednostavno ne može biti. A što se tiče sportskog kongresnog turizma, pa to je naravno uz adekvatnu infrastrukturu model za predsezonu, posezonu, zimski period, u svakom dijelu, ne isključujući ljetni, naravno. Dakle, zašto bi se opredjeljivali? Mi jednostavno moramo biti spremni za sve kategorije gostiju i svaka ta kategorija gosta u gradu mora biti dobrodošla. Moramo istaknuti kako brojnim manifestacijama produžavate sezonu. Od ove netom okončene novogodišnje regate jedriličarske, pa ste počeli raditi i nadmetanju ribolovu, čak i u Big Game-u. Ako se ne varam, imate i farsku pulenu, znači bisere metropolu mora, metropolu. Da ne vratim se za Brač i tako u toj priči. Je li to rješenje, je li to neka mogućnost da sutra možda napravite neko etno selo, neku poljoprivredu, da vi u stvari pomognete svojim građanima da još više razvijaju taj turizam? Ma, apsolutno, pravo pitanje. Dakle, da, sve su to naše udruge ili većina što ste ih nabrojili. I mislim da upravo u predsezoni i posezoni oni daju znatan doprinos i ranijem početku sezone, a i samom produženju sezone, kako mi to popularno svi na Jadranu volimo kazati. Dakle, događaj oko Metropole mora, novogodišnje regate koja traje već 38 godina, ove godine je održana 38. Mislim da su to sve prave manifestacije koje su u interesu grada i mi ih svakako moramo pripomagati iz gradskog proračuna i same turističke zajednice, jer to nam zaista znači znači život u konačnici. U konačnici, što ste rekli, ipak je to glavna grana privređivanja, baš Hvarana. Jedina. Drugo biti mislim, jedina, ne, ispravio bi se. Naravno, poljoprivredu i ribarstvo ne smijemo zanemariti, ali i oni su u funkciji turizma, pa nekako se sve kroz turizam. Koliko možete uopće u poljoprivredi pomoći mještanima? Ili možda dajete neke sadnice, neke poticaje, ili tražite preko EU fondova da se omogući njima da nešto ovi opuleme više i šire? Poticaje jesu, ali znate kako su naša zemljišta, dakle, tu vidim nekakvu budućnost u okrupnjivanju posjeda, funkcioniranju OPG-ova kao takvih. Mislim da i Sunčani Hvar, ne mislim nego sam siguran, u početku pokušavao upravo tim domaćim proizvodima popuniti svoj asortiman ponude i mislim da je to pravi smjer. Naravno da mi nemamo hektare kao Slavonija i da tu ne možemo konkurirati, ali uz gastronomsku ponudu, ponudu domaćih poljoprivrednih proizvoda, vinarsku ponudu, ponudu meda, mislim da se tu dosta toga zapravo ne može odraditi, nego da se to i radi. Naime, poznata hvarska lavanda, ali sad ste dobili neke pohvale u Milanu vezano za vino? Tako je, to je bila prava manifestacija. Zahvalio bi konzulici u Milanu i Pavić, koja nam je sve to zajedno omogućila i zaista, moj zamjenik je bio tamo, nisam bio osobno, zaista bila prezentacija hvarskih vinara na zavidnom nivou i zapravo je to ono što bi trebali raditi. Dakle, to se odradilo u suradnji turističke zajednice grada Hvara i udruge vinara otoka Hvara. Gospodin Budrović, koliko uopće imate sluha za, rekli ste, OPG-ove, ali sad znamo da većina njih je dobila otočki proizvod, ono oznaku koja je njima bitna za daljnju promociju. Koliko im pomažete u tim udrugama koji se brinu za neke manifestacije koje donose opet prihod gradu Hvaru? Je li unatoč krizi odriješite kesu, što bi rekli se? Maksimalno koliko oni traže. Znači, samo treba pitati vas. Maksimalno koliko oni traže, jer zaista to je proizvod, to je otočki proizvod. Mi ga kao takvog jednostavno trebamo odrađivati i pripomagati da to sve zajedno ide pravim smjerom. Mi smo lani nakon sezone imali sabatini, kongres ribara, evo samo da pripomenem. Dakle, puno tih projekata otprilike u predsezoni i posezoni. Kažete, imate sluha za sve. Mene interesira što je sa Sunčanim Hvarom. Bilo je dosta problema oko te hoteljerske i ugostiteljske kuće. Kakva je sa situacija? Pa zaista je bilo. Bilo je problema obostranog nerazumijevanja. On u prvim danima mandata, ako tako smijem reći, ja sam Sunčanom Hvaru pružio ruku i u principu smatram, to više nije floskula, to je zaista tako, niti Hvar bez Sunčanog Hvara može, niti Sunčani Hvar bez grada Hvara može. Mi smo jednostavno osuđeni ne na nekakve sukobe, nego na sinergiju, suradnju, toleranciju, razumijevanju u onim nekim stvarima gdje možda postoje problemi. Dakle, ja tu osobno
ne vidim nikakav problem. Sad kad pričamo o turizmu, turisti žele doći u Hvar, a što je sa sezonskim osobljem, sa djelatnicima koje ipak na otoku nedostaje, pogotovo ljeti? Tako je, potrebe za sezonskim djelatnostima prevazilaze brojem, prevazilaze ono što grad i otok Hvar mogu ponuditi. I onda jedan dio sezonaca dolazi i van područja grada, vjerojatno su zadovoljni kad se vraćaju i to je to. Ja tu zaista nemam dodatni komentar. Dobro je da je tako jer suprotno bi bilo loše. Da. Gospodin Budrović, uvijek imamo otok doživlja ljeti i otok zimi. Je li lagodnije živjeti ljeti ili zimi? Što vam nedostaje zimi? Puno toga. Otok kao otok je zaista specifičan. Na njemu treba živjeti da bi znali uopće o čemu razgovaramo. Naravno da tu postoje masu problema od prometne povezanosti, jednog dijela zdravstvene usluga, svega onog što ljudi na kopnu ne mogu osjetiti, a možda ne mogu i razumjeti. Ali u principu ima i to svoje čari, bar nama koji živimo na otoku, govorim pod navodnike, govorim o životu, ne govorim o ovom dijelu koji zaista stvara problem u životu na otoku. A ljeti vam je gužva, je li tako? A ljeto je, da, ljeto je specifično. Da. Kad pričamo o otoku, uvijek se nekako veže prometna izoliranost. Hvar je relativno mogu reći loše povezan, osim ljeti katamaransko linijom, ali vezan jeste ipak za Starigrad što se tiče trajektom prijevoza. Tako je, nažalost, neko je nekad riječ Hvar izbacio iz natječaja za koncesije. Nekad je taj natječaj, u njemu je bila riječ Hvar, ja sam zaista puno razgovarao, pogotovo zimi, u pripremi sezone i sa turističkim djelatnicima u Hvaru i sa Agencijom za obalni linijski promet, gdje u principu ne mogu reći da nemamo razumijevanja, ali neke stvari jednostavno ne idu. Tu ćemo, što bi se reklo, glavom u zid. Naime, grad Hvar je povezan zimi katamaranskim linijama i onda kad čujete broj u zimskom periodu koliko to ne vozi, zapravo onda ne možete ni govoriti o povezanosti i to zaista jest problem. Starigrad je povezan, ali nedovoljno. Zadnji trajekt ide u 20:30 prema otoku, dakle nema nikako. Svaki put kad igra Hajduk mi imamo problem, a da ne govorim o ljudima koji žele otići u kazalište ili... Dakle, to su standardni problemi otoka o kojima mi razgovaramo već 50 godina. Ljeti bi nam katamarani trebali voziti kao gradski prijevoz u Splitu. Dakle, koliko stvari imate potrebe, tako? Tako, tu smo zaista napravili puno u zadnje dvije godine, ali još uvijek je to sve zajedno nedostatno. Još uvijek katamaransku kartu u 8 sati ujutro tražite za sljedeći dan. Dakle, za 8 sati ujutro sljedeći dan ne možete doći do katamaranske karte. I to su neki problemi o kojima radimo. Rješenja postoje i ja se nadam da ćemo u konačnici, mada ta priča traje već desetljećima, tu smo zaista uporni, pišemo, razgovaramo, iniciramo i sami i kroz Otočki sabor, pa ćemo i kroz Udrugu gradova. Mislim da nismo jedini otok koji ima taj problem, a zapravo u sve te zajedničke probleme svaki otok je opet ima svoju specifiku. Ali problem je u tome da vi praktički u jednom danu ne možete otići sa Hvara, na primjer na Vis, ili otići do Šolta ili otići do Brača. Samo utorkom. Samo do Splita. Ostajete baš samo otok. Recite mi sad ovako, kad pričamo o toj izoliranosti otoka, ova otočka iskaznica sa početkom ove nove godine digla je poprilično veliku bunu. Netko vas ograničava iz ministarstva da samo možete putovati i otići u jednom danu na jedno mjesto, na jednu destinaciju. Ja sam na taj pravilnik, zaista pravilnik koji ide uz izdavanje te otočke iskaznice, zaista je u najmanju ruku u pojedinim člancima čudan. Zaista trebali bi se osjećati ko krave koje su žigosane, dakle i tom otočkom iskaznicom morate pokazivati da ste otočani. A zapravo ona je identična osobnoj karti. Možda je trebalo napisati, ali zato treba uvesti sustav kontrole. Ja znam da je bilo zlouporaba, ne znam, nego čujem da je bilo zlouporaba i da nije bilo nikakve kontrole kod izdavanja tih povlaštenog prijevoza za otočane, ali osobna karta u principu rješava sve, iskaznice ista kao osobna karta i kažete putna karta vrijedi uz predočenje osobne iskaznice i riješili smo problem. Ja ne znam da li postoji nekakva druga namjera u daljem razvoju
pa se izdavala ta posebna iskaznica koja otočane obilježava, ali ograničenje broja putovanja i sve ono što uz pravilnik ide, mada se pravilnik i mijenjao u onom dijelu gdje se odmah uvidjelo da stvari nisu dobre, mislim da u najmanju ruku ustavno problematično. Da, ograničenja nikad ne valjaju. Ne. A mi ćemo, poštovani gledatelji, napraviti kratku pauzu. Vraćamo se nakon reklamnog bloka. Ostanite dalje uz nas uz emisiju Aktualno.